Dobar dan ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pričati o tome kako će čovječanstvo kolonizirati mjesec. Prije početka bih vas zamolio da bacite like, da se pretplatite i da šerate video. Bi vam mega zahvalan, a mi krenimo. NASA američke tvrtki Icon dodijelila $57,2 milijuna za projekt Olympus, koji radi na razvoju tehnologije koji će omogućiti čovječanstvu da izgradi baze na mjesecu i Marsu, koristeći lokalno dostupnu zemlju i kamenje. Da bi se promijenili paradigmu istraživanja svemira s tamo i natrag, na tamo da ostanemo, treba ćemo robustne, otporne i jako sposobne sustave koji mogu koristiti lokalne resurse mjeseca i drugih planetarnih tijela. No, naravno, mi nećemo pričati samo o NASA i američkoj tvrtki Icon, nego ćemo mi čak pričati malo i o Kini i Rusiji. To su njihovi projekti imaju 3 glavne faze i njihova baza bi trebala biti operativna do 2035. godine. Prva faza od Kine i Rusije je faza izvađanja do 2028. godine. Kineske misije Chang'e 7 koje će biti lancirana 2026. godine i Chang'e 8 2028. godine. Poslužit će se istraživanju resursa, vode i leda i testiranje tehnologije za gradnju na samoj površini. Izgradnja baza trebala bi trajati od 2028. do 2035. godine. Postavljanje osnovnog modela stanice koji će uključivati energetske, komunikacijske i transportne module. Operativna faza koja će biti nakon 2035. godine stalna prisutnost robota s povremenim boravkom ljudske posade uz planirano proširenje baze do 2045. godine. Budući da solarne ploče ne mogu raditi tijekom lunarne noći, koja traje 14 zemaljskih dana, Rusija, Rokosmos i Rosatom preuzela je razvoj lunarne nuklearne elektrane. To nam je druga faza. Cilj nuklearne elektrane, njihov cilj je izgradnja reaktora snage do pola megavata koji će postaviti bez ljudske pristupnosti, automatski do 2036. godine. Znači, postavit će se bez ljudske pristupnosti. Wow. Prema meni. U siječnju 2026. godine Rusija potvrdila ugovore za 3 misije koje će trajati od 2033. godine do 2035. godine, koji će dopremiti i instalirati reaktore na površini. I treća faza, lanciranja. Gradnja pomoću 3D printanja. In situ gradnja. Umjesto dopremanja materijala sa zemlje, plan je koristiti mjesečev vrego od prašine ili tiga mjesečevu prašinu. Kineski znanstvenici u laboratoriju Deep Space Exploration ili skraćeno DSL već su razvili prototip stroja koji omogućuje fokusirane sunčeve energije, koji pomoću fokusirane sunčeve energije topi prašinu na temperaturama od 1400 do 1500 stupnjeva Celzijevih i pretvara je u cigle. Chang'e 8 misija 2028. će na samom mjestu testirati ovaj sustav za 3D printanje struktura. To su sad sve 3 misije koje će biti. Međunarodna suradnja. Iako su Kina i Rusija lideri, ILRS je otvoren projekt kao do sada, okuplja preko čak 17 država organizacija. Među partnerima su zemlje poput Venezuele, Pakistana, Azerbajdžana, Južne Afrike i Egipta. Projekt se profila kao otvorena platforma koja prati američke Artemis Accords, stvarajući tako biopopularni poredak u istraživanju svemira. Robotski sustav. Baza će u početku biti visoko automatizirana. Planirani su roboti skači ili grasshoperi, koji će istraživati duboke krastare u potrazi za ledom, te pametni mini roveri za prikupljanje uzoraka i održavanje infrastrukture. Izgradnja međunarodne lunarne istraživačke stranice ILRS predstavlja strateški odgovor na američki program Artemis. Evo dubinske analize tehničkih, logističkih i geopolitičkih detalja koji ovaj projekt čine jedinstvenih. Arhitektura baze. Kako će izgledati baza? ILRS
nije jedna zgrada, već mreža međusobno povezanih modula na južnom polu mjeseca. Energetski centar sastoji se nuklearnog reaktora, to je naravno ruska tehnologija, i o tome sam pričali prije, i solarnih polja na vrhovima kratera gdje sunce sije gotovo stalno. Komunikacijski čvor. Sateliti u orbiti oko mjeseca, poput kineskog Kuaikao-2, osiguravat će stalnu vezu sa Zemljom, jer južni pol često gubi izravnu vidljivost s našim planetom. Znanstveni moduli. Laboratorij za fiziku, biologiju i promatranje dubokog svemira bez atmosferskih smetnji. Vjerojatno nisi čuli za to, jer na primjer kad nekad svjetla koje idu prolaz, znači zvijezde, to svjetlo ne može proći kroz atmosferu, a većina njih je mislim da čak i može. Kineska strategija mjesečeve cikle. Kina planira koristiti resurse na licu mjesta. In situ resource ultimatization, ISRU. Eksperiment u 2026. godini. Misija Chang'e 7 noseći instrumente za analizu modula vode u trajno zasjenenim regijama. Vakuumsko pečenje. Plan je koristiti robotske ruke koje sakupljaju regolic, tope ga fokusiranim mikrovalama ili lanciramo. Printaju kupole koje štiti od radijacije i mikrometeora. Ako niste znali, znači, prvi koraci na mjesecu Neila Armstronga za 10 milijuna godina će biti izbrisani baš zbog tih mikrometeora. Prvi prototipi tih ciljeva već su testirani u simuliranim uvjetima na Zemlji. Ruska uloga, energija i transport. Dok Kina vodi u robotici i financiranju, Rusija doprinosi desetljećima iskustva u nuklearnoj tehnologiji i teškim raketama. Projekt ZEVS. Rusija razvija nuklearni tegljač koji bi mogao prebacivati teške terete između orbita, što je ključno za logistiku baze. Nuklearni reaktor. Budući da lunarna noć traje 14 zemaljskih dana, baterije nisu dovoljne. Ruski Rosatom razvija reaktor koji radi potpuno autonomno, bez upotrebe za ljudskim održavanjem. Godinama ljudi, čak godinama. Pravni i politički okvir. ILRS se razlikuje od programa Artemis po pristupu upravljanju. Sukob zakona. Dok sad kroz Artemis Accords definira sigurnosne zone oko baza, što Kina vidi kao pokušaj privatizacije mjeseca, ILRS se predstavlja kao projekt otvoren svima pod okriljem UN-ovih principa, ali uz čvrsto vodstvo Pekinga, znači Kine. Sustav vodstva. Kina je osnovala International Lunar Research Station Corporation Organization sjedištem u Hefiju, koje služi kao diplomatsko središte za koordinaciju svih država partnera. Logistika lanciranja. Za izgradnju su potrebne rakete ekstremne nosivosti. Long March 9, kineska verzija Starshipa ili Saturna 5, koja je u fazi razvoja i bit će ključna za dopremanje masivnih modula nakon 2030. godine. Angara A5, ruska teška raketa koja će lancirati manje segmente i nuklearne komponente. Dugoročni cilj. Odskočna daska na Mars. Glavna svrha ILRS-a nije samo boravak na mjesecu, već i ekonomska zona. Rudarstvo, eksploatacija helija, potencijalno gorivo za fuziju i rijetkih metala. Duboki svemir. Zbog male gravitacije, lanciranje raketa s mjeseca prema Marsu neusporedivo jeftinije je nego sa Zemlje. ILRS će služiti kao benzinska postaja gdje će se proizvoditi gorivo od mjesečevog leda. Ukratko, dok je Artemis usmjeren na povratku ljudi, ILRS fokusiran je na trajnu robotsku infrastrukturu koja se polako pretvara u naseljenu bazu. Sad ćemo pričati malo i o američkim bazama, ili ti ga od NASA, Artemis Base Camp, baza na površini.
Planirana je na južnom polu, mjesečevom južnom polu, vjerojatno u blizini kratera Shackleton. Baza će se sastojati od 3 glavne elementa. Lunar Terrain Vehicle, skraćeno LTF. NASA je odabrala 3 tvrtke, koje ću tu sad napisat. Ne znam, pročitati ova imena teško su mi i ne da mi se iskreno. Za razvoj otvorenog rovera koji će astronauti voziti u odjelima. Lunar Habitat Federation. Prvi fiksni modul za boravak od 4 astronauta na kraće periode, od 30 do 60 dana. Realno, SpaceX će trebati, znači, Starshipu od SpaceX bi trebalo 45 dana do mjeseca. Ne do mjeseca, nego do Marsa. Habitable Mobility Platform. Veliki zatvoreni rover pod tlakom, razvija ga JAXA u suradnji s Toyotom, koji će omogućiti posadi da putuje 100 km od mjesta slijetanja i živi unutar vozila do čak 30 dana. Lunar Gateway, stanica u orbiti. Gateway je svemirska luka koja će kružiti oko mjeseca. Svrha Lunar Gateway je, znači, služi kao međustanica. Astronauti stižu letjelicom Orion, prelaze na Gateway, a zatim se spuštaju na mjesec s pomoću SpaceX-ovog Starshipa ili Blue Orionovog landera. Izgradnja. Prvi moduli PPE za pogon i halo za boravak. Trebali bi biti lancirani SpaceX-ovom raketom Falcon Heavy krajem 2027. godine ili 2028. godine. Međunarodni doprinos. Europska svemirska agencija gradi modulu iHab, dok Japan i Kina osiguravaju sustave za održavanje života i robotske ruke. Transportni sustav, landeri. NASA ne gradi vlastiti lander, već iznajmljuje usluge od privatnika. SpaceX Starship, HLS, masivna letjelica koja će dopustiti prve astronaute misije Artemis 3 na površinu. A sad će biti, ja mislim, u 3. mjesecu Artemis 2, oni će otići u orbitu mjeseca i onda natrag. Trebali su sad otići u veljaču, ali na kraju će u ožujku, ili ti ga na srpskom, kako se on kaže, napisat ću tamo. Da, i trebalo se otići u orbitu, ali mislim da je Dušikov spremnik goriva nije se uspio napuniti. I onda moraju sad cijeli mjesec dana. Prvo se planirao na 6. znači na petak 6.2. Onda na 8.2. ali sad negdje u 3. mjesecu. Transportni sustav landeri. NASA ne gradi vlastiti lander. To smo sad čitali, ljudi, oprostite. Ok, ljudi, to će biti to od ovog videa. Onda ću ovaj drugi dio snimiti kao shorts. Ja se nadam da vam se video svidio. Hvala na gledanju. Mi se vidimo u idućem videu. Pa. Hvala ti na gledanju ako si pogledao.